supružnici moraju biti različitih spolova, bila je napomena na službenoj internetskoj stranici Hrvatskog autokluba koja se pojavila u slučaju uzimanja obiteljskog članstva. Na priču koju je istražio Kroll.hr temeljem navoda čitateljice o hakovoj diskriminaciji i nepriznavanju istospolnog životnog partnerstva kao obiteljske zajednice za njihovu uslugu obiteljskog članstva stigla je i reakcija pravobraniteljice za ravnopravnost spolova Višnje Ljubičić. Pravobraniteljica je posebno zainteresirana za tvrdnju kako navodno hak ima svoju specifičnu definiciju obiteljske zajednice koja se razlikuje od pozitivnih zakonskih propisa koji su na snazi. S obzirom na kontekst konkretnog slučaja, pravobraniteljica naglašava kako se poštivanje zabrane diskriminacije s posebnom pažnjom očekuje od državnih tijela i pravnih osoba s javnim ovlastima. Autonomne definicije obiteljskih zajednica koje su drugačije od onih propisanih hrvatskim zakonima i koje dovode do diskriminacije nisu pravno prihvatljive i temelj su za pravne postupke radi utvrđivanja odgovornosti takvih tijela, poručila je Višnja Ljubičić za Kroll.hr. Barokni portret ljubavnice kralja Charlesa II, koji je u 17. stoljeću napravila prva priznata engleska slikarica Mary Beale, a desetljećima se čuva u muzeju Mimara, potaknuo je izložbu Mary Beale, portret žene, s fotografijama Ivana Posavca. Taj jedan od ponajboljih hrvatskih majstora portretne fotografije snimio je 9 žena koje su se u hrvatskoj javnosti istaknule svojim radom i kreativnošću, i to u baroknom stilu. Kustosica izložbe rekla je kako joj je bio zanimljiv kontrapunkt između dviju žena iz vremena Engleske 17. stoljeća te suvremenih modela koje ustrajno, dosljedno i glasno izražavaju svoje stavove. Mary Beale i Vojvotkinja bile su žene koje su svoje intimno lice skrivale od očiju javnosti jer njihovo doba nije bilo sklono ambicioznim ženama, napomenula je. Fotografirane žene sa slikom, koja je nadahnula izložbu, povezuje ogrlica kakvu je nosila Vojvotkinja, te autorov pokušaj naslučivanja i rekreiranja položaja ruku, važnog elementa baroknih portreta koji na slici nije vidljiv. Bio sam u dilemi kako pristupiti temi unutar zadanog okvira, pa sam odlučio zamoliti žene koje sam snimao da pokušaju interpretirati sliku Mary Beale svojim licem i stavom, a ja sam bio nepristrani promatrač, kazao je Posavec. Homofešta prvi je LGBT ljetni festival, a održat će se u Poreču od 26. do 28. kolovoza. Festival okuplja LGBT osobe i sve zainteresirane koji žele doživjeti bogat program, što kroz opuštanje, umjetnost, sport i zabavu, što kroz uživanje u ljepotama i gastronomskoj ponudi Poreča. Samim nazivom festivala Homofešta, što na istarskom znači idemo, ajmo, spojen je istrijanski štih s LGBT kulturom, te je cilj u neformalnom i zabavnom tonu kreirati prostor za LGBT osobe koji kao takav u Istri ne postoji, te pozvati širu javnost da se uključi i podrži, kazale su organizatorice iz Centra za građanske inicijative Poreć. Program će biti objavljen uskoro na Facebook stranici festivala. Glasoviti Julijin balkon, poznat kao jedno od najromantičnijih mjesta za vjenčanja, odsad će biti otvoren i za istospolne parove, najavile su gradske vlasti. Julijina kuća Casa di Giulietta srednjevjekovna je palača obnovljena u 20. stoljeću, a nekoć je pripadala obitelji Capello, za koju lokalno stanovništvo vjeruje da je nadahnula Williama Shakespearea za fikcijsku obitelj Capuletti iz Romea i Julije. Cijena vjenčanja u Julijinoj kući iznosi između 500 i 800 eura, ovisno o tome jesu li parovi ili samo jedan od partnera stanovnici Verone ili pak dolaze iz drugih dijelova Italije ili inozemstva. Inače, uz Julijin kip vezan je i ritual za sreću. Ako niste pronašli ljubav svog života, dotaknite je i pronaći ćete je.
Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.